Lijepi pozdrav svima! U prošloj lekciji pojasnili smo kako zbrajamo dva racionalna broja, a sad idemo na zbrajanje više racionalnih brojeva. Ovdje imamo više razlomaka i jedan prirodni broj. Kako ćemo to zbrojiti? Pa kao prvo ovaj prirodni broj idemo pretvoriti u razlomak. Kako se prirodni broj pretvara u razlomak? Pa tako da mu lagano dopišemo kroz 1. I sad imamo zbrajanje više razlomaka. Kako se zbraja više razlomaka? Pa povučem dugačku razlomačku crtu i tražim zajednički nazivnik od svih njih. Nazivnici su mi 5, 2, 10 i 1. Pogledam koji je od njih najveći. Najveći je 10. I nabrajam sad redom višekratnike od 10 i za svakog se pitam je li on dijeljiv možda sa svim nazivnicima. Kad nađem koji je, taj će biti zajednički nazivnik. Koji je prvi višekratnik od 10? Pa upravo broj 10. Da li je 10 dijeljiv sa 5, 2 i 1? Pa je. Onda je upravo 10 zajednički nazivnik, najmanji zajednički nazivnik. Idemo sad izračunati brojnike na isti način kao što smo i do sad. Znači 10 dijelim sa donjim brojem pa puta gornji. Znači 10 podijeljeno s 5 je 2, 2 puta 4 je 8. Onda prepisujemo ovaj minus. Sad s drugim razlomkom to isto računam. 10 podijeljeno s 2 je 5, 5 puta 3 je 15. Zatim imam minus opet i računam s trećim razlomkom. Ovdje je 10 prepisan pa ću i 17 samo prepisati. I tu na kraju imam plus. 10 podijeljeno s 1 je 10 i 10 puta 1 je 10. Jednako je. Sad bi trebalo ovo u brojniku izračunati. Kako da ovo izračunam? Znači imam 8 minus 15 minus 17 plus 10. To se može izračunati na više načina. Jedan je način da računamo po redu, ako ste spretni u takvom računu, pogotovo kad su tu negativni brojevi. Ako niste spretni u takvom računu, onda se sjetite što smo prije rekli kod cijelih brojeva. Kako zbrajamo više brojeva, znači kako računamo u ovakvom zadatku. Pa rekli smo prvo zbrojite sve pozitivne, a onda zbrojite sve negativne. Pa ćemo i to na kraju izračunati. Koji su brojevi ovdje pozitivni? Pa pozitivni su 8 i plus 10. Kod cijelih brojeva te smo brojeve podvlačili. Ovdje ne mogu podvlačiti kad imam razlomačku crtu pa ću ih zaokružiti. Znači pozitivan mi je ovaj 8 i evo ovaj plus 10. Njih ću prve zbrojiti. Znači 8 plus 10 je 18. A sad moram zbrojiti negativne, to znači napišem minus i zbrojim apsolutne vrijednosti od ovih koji nisu zaokruženi. Koliko je 15 plus 17? To je 32. Malo ću si produžiti razlomačku crtu da mi ova dvojka ne padne dolje. I nazivnik 10 prepišem. Što sad? Sad moram do kraja izračunati ovo u brojniku. Znači to je jednako. 18 minus 32, različiti su predznaci pa ide predznak od većeg, to je minus i oduzmem. 32 minus 18 je 14. Kroz nazivnik je 10. Time smo dobili rezultat. Mogu li ga srediti? Mogu jer je brojnik veći od nazivnika. Jednako je. Prvo prepišem minus i onda dijelim. 14 podijeljeno s 10 je 1. 1 puta 10 je 10, do 14 je 4 kroz 10. Što sad? Mogu još kratiti 4 i 10 sa 2. 4 podijeljeno s 2 je 2, 10 podijeljeno s 2 je 5, pa je to jednako. Prepišemo minus 1 cijelo i 2/5. Evo i time smo riješili ovaj zadatak, ovo se dalje ne da srediti. Idemo na B primjer. Evo, predlažem da opet zaustavite video pa probajte ovo riješiti sami. Zaustavite ga sad. Idemo sad i zajedno. Dakle, prvo ću sve pretvoriti u razlomke, a onda ćemo računati s razlomcima. To je ono što smo i u prošloj lekciji stalno govorili. Kad imamo različite vrste brojeva, pretvorite sve u razlomke pa računajte s njima. Prvo mješoviti broj pretvaram u razlomak. 2 puta 3 je 6 plus 1 je 7 kroz 3 minus. Decimalni broj pretvaram u razlomak. Prepišem bez točke u brojnik, znači 34, a dolje ide jedinica i onoliko nula koliko je tu decimala. Znači koliko je znamenki iza točke. Jedna je znamenka iza točke pa ide jedna nula, znači to su desetinke. I plus prirodni broj kako se on pretvara u razlomak pa samo mu dopišem kroz 1. To je sad jednako, dugačka razlomačka crta, zajednički nazivnik je 30, 30 podijeljeno s 3 je 10, 10 puta 7 je 70, minus 30 podijeljeno s 10 je 3, 3 puta 34 je 3 puta 30 je 90, to pamtim, 3 puta 4 je 12, 90 plus 12 je 102. Plus 30 minus 1 je 30, puta 1 je 30. Jednako je. Da li da računamo po redu? A neću, jer ću otići u negativne brojeve. Idemo onda prvo pozitivne. Znači imam 70 je pozitivan i plus 30. 70 plus 30 je 100 i sad negativan je minus 102 kroz 30. 100 minus 102 je minus 2 kroz 30 i to se može kratiti sa 2, gore ostane 1, a dolje 15. Znači to je jednako minus 1 petnaestina. I time je i ovaj zadatak riješen. Idemo na idući. C zadatak. Ovdje imamo malo zavrzlama s predznacima. To je isto nešto što smo vježbali u prošloj lekciji. Opet predlažem da zaustavite video i probajte ovo riješiti sami. Ajmo, zaustavite ga sad. Idemo i zajedno. Dakle, prvo ću srediti te predznake. U prvom razlomku imam 3 minusa, a 3 minusa daju minus i dalje prepišem ove brojčike, 3 polovine, znači apsolutnu vrijednost prepišem. Ovdje neću prepisati minus, nego idemo odmah srediti. Tu su 2 minusa, 2 minusa daju plus i ovo pretvorim u razlomak. 1 puta 5 je 5, 5 plus 2 je 7 i nazivnik 5 prepišem. Ovdje opet neću prepisivati plus, nego sredim to sve. Plus i minus daje minus. I koji razlomak dobivam? Bez točke prepišem u brojnik, znači 13, a dolje ide 10 jer je jedna decimala pa tu ide jedna nula. To je sad jednako, dugačka razlomačka crta, zajednički nazivnik je 10, 10 podijeljeno s 2 je 5, 5 puta 3 je 15, odnosno s minusom je minus 15, plus 10 podijeljeno s 5 je 2, 2 puta 7 je 14, pa ovaj minus, 10 je prepisan pa ću i 13 prepisati. Jednako je. Da li da ovo zbrajam po redu? Može se i po redu, ali neću. Idem prvo pozitivne pa negativne. Jedini pozitivni mi je ovdje 14, znači njega ću prepisati, pa napišem minus i zbrojim negativne. 15 plus 13 je 28. Kroz 10, to je jednako. 14 minus 28 je minus 14, kroz 10. Brojnik je veći od nazivnika, pa to idemo srediti. Minus prepišem, 14 podijeljeno s 10 je 1, 1 puta 10 je 10, do 14 je 4, kroz 10, i još se 4 i 10 krate sa 2. 4 podijeljeno s 2 je 2, 10 podijeljeno s 2 je 5, pa je to jednako minus 1,2. Evo, time smo riješili i ovaj zadatak. Idemo na sljedeći. D, ovo je zadnji primjer koji ću ja riješiti. Ovdje su sami decimalni brojevi. Kad su sami decimalni brojevi, mogli bismo pokušati riješiti taj zadatak bez pretvaranja u razlomke i tako ćemo i napraviti. Ajde, predlažem da zaustavite video i da probate ovo i sami riješiti. Zaustavite video sad. Idemo ovo i zajedno. Prvo moram srediti ove predznake, da nemam te dvostruke pluseve, minuse i to, znači idem prvo to srediti. Prepišem 7,9 minus 8, plus i minus daju minus 6,4, 2 minusa daju plus, prepišem 3 i minus 9,02, jednako je. Sad, ako ne želim ići u razlomke, onda kako ću ovo zbrojiti? Ovo je zbrajanje više brojeva, pa idemo prvo zbrojiti sve pozitivne, a onda ćemo zbrojiti sve negativne. Idemo podvući pozitivne. Pozitivni su 7,9 plus 3 i nema više. Znači idemo njih dva zbrojiti. 7,9 plus 3. Da li to znamo zbrojiti na pamet? Pa nadam se da znamo. Ako ne znate, tu si potpišite i zbrojite. Ja ću na pamet. 7,9 plus 3. 3 je cijeli broj. Znači cijeli broj ću dodati cijelom dijelu. 7 plus 3 cijela, to će biti 10 cijelih i prepišemo ovih 9 desetinki. Znači 10,9 je zbroj od ova dva pozitivna. Nakon toga pišem minus i zbrajam negativne. Znači moram zbrojiti 8, 6,4 i 9,02. Eto, neću napamet, to idem sa strane. Znači 8, 6,4, cijeli dio se pod cijeli potpisuje, i 9,02. Rekli smo, te negativne moramo zbrojiti, znači pišem plus. Tu je dvojka, ovdje je četvorka, točka ispod točki, 8 i 6 je 14 i 9 je 23. Znači ovo je 23,42. Jednako je. I sad još moramo ovo izračunati. 10,9 minus 23,42. A ovo je zbrajanje brojeva kakvih predznaka? Različitih, jer je tu plus tu minus, onda ide predznak od većega. Veći je ovaj jer ima 23 cijela, ova ima 10 cijeli. Znači ovaj je veći, njegov predznak ide minus. I kad su različiti predznaci moramo oduzeti. Kod oduzimanja pazim da prvo pišem veći broj, znači to je ovaj 23,42. Rekli smo oduzimam, manji broj, 10,9. Podvučem, dopišem nulu. Kod oduzimanja dopisujte nule, kod zbrajanja ne morate, jer kod zbrajanja nećete pogriješiti zato što vam nula nedostaje, a kod oduzimanja ponekad i hoćete. Idemo sad oduzeti 2 minus 0 je 2, ništa ne pamtim, 4 minus 9 ne može, nego 14 minus 9 je 5, 1 pamtim, 3 minus 0 je 3 i minus ona 1 što sam pamtila je 2, ništa ne pamtim i 2 minus 1 je 1, znači ovo je 12,52. Odnosno minus 12,52 je rješenje. Idemo i na zadatke za vježbu. Dakle, predlažem da sad zaustavite video, probajte sami riješiti ove zadatke, a nakon toga pokrenite video i provjerite svoje rješenja. Ajmo, zaustavite video sad. I idemo na rješenja. Ovo je rješenje A zadatka. Ako je potrebno, zaustavite video pa usporedite sa svojim rješenjem. Evo nam B zadatka, opet ako treba zaustavite video, C zadatak, ja sam računala kao s decimalnim brojevima, nisam pretvarala u razlomke. Ako ste vi pretvorili u razlomke i na kraju sredili rješenje, morali ste dobiti minus 10,97 kroz 100, a to je isto ovaj broj, znači minus 10 cijelih i 97 stotinki, to je to. Znači ako pretvarate u razlomke dobit ćete ovo kao sređeno rješenje. Idemo još vidjeti rješenje D zadatka. Evo, to je to. Nadam se da je sve bilo jasno i lijepi pozdrav svima.